Gradskim kuloarima sinoć se proširila priča kako je došlo do napada na jednog od vozača žutih taksija na Pilama. Nemili događaj dogodio se nešto nakon 21 sat. Osoba je parkirala auto na nepropisan način, ostalo je više skoro pola auta na pješačkome. Moje auto je bilo 600 na štandu. U tom trenutku je došla petica koja nije mogla proći. Tu situaciju sam slikao svojim telefonom i rekao sam mladiću da makne vozilo. No, mladiću se to nije svidjelo. Uzrujan samim tim događajem što sam njega slikao i rekao mu da pomakne auto, da autobus ne može proći, što je on rekao da neće makni auto. Naglo je krenuo sa vozilom prema meni i eto, ja sam malo to izbjegao uz popratne verbalne provokacije i tako dalje. Uslijedila je prijava događaja policiji, no mladić je i dalje u glavnoj ulozi. Nakon nekih 5-10 minuta dotična osoba se ponovno vratila na štand uz prijeteći sadržaj i unoseći mi se u lice. Ja sam mu rekao mladiću, ja se nalazim momentalno na svome radnome mjestu. A nastavilo se ovako. Te da ću ja vidjeti da će on mene naći, vidjet ćeš ti, ja ću tebe naći, riješit ću ja tebe. U autotaksi udruženju nemilo su iznenađeni sinoćnim događajem. Kolega je sinoć eto izvukao živu glavu, zahvaljujući njegovoj brzoj reakciji. Juče je bio on, danas neko drugi, sutra možda ja, nikad ne znamo. Žalosno je da svi ti vozači koji voze za Uber platformu su ljudi koji nisu provjereni, niti imaju potvrde o nekažnjavanju, niti znamo ko vozi. Kriminalističkim istraživanjem utvrđeno je kako je riječ o 29-godišnjaku, čiji su podaci predani gospodinu Stankoviću kako bi mogao kasnije pokrenuti privatnu tužbu.